Gospodine Štambuh, možete li mi objasniti što je to sudoku i koliko je djece bilo ovdje na ovom natjecanju? Pa sudoku vam je najpopularnija logička igra i najjednostavnija. Ove godine 9000 djece sudjelovalo u Hrvatskoj u natjecanju, a ovdje se skupilo 40 najboljih, znači 20 najboljih osnovnoškolaca i 20 najboljih srednjoškolaca. Kako uopće potaknuti djecu da se natječu upravo u ovakvim vrstama aktivnosti? Pa mislim da je ovdje najveća prednost to što je natjecanje dosta jednostavno i spušteno je na škole. Tako da se oni unutar škole već mogu zainteresirati s tim, sa svojim mentorima, sa profesorima, a onda kroz natjecanje mogu vidjeti ako je neko od njih bolji ili tako nešto. A kažem, što se tiče samih pravila, ona su vrlo jednostavna, mogu se već od prvog razreda savladati. Ja mislim da to čak i je u programu nekako informatike u nastavi, tako da... Ti si prošlu godinu bio na svjetskom prvenstvu, jel tako, u sudoku. Kako je to sve izgledalo? Pa prošle godine je bilo organizirano da prvo i drugo mjesto iz svake skupine na državnom idu na svjetsko. I ja sam bio drugi u skupini kadeta i s tim sam bio pozvan na svjetsko. To nije bilo održano odmah nakon državnog, to je bilo sad prije mjesec dana održano svjetsko i onda to je bilo organizirano, sve men se to organizirala i išli smo na tjedan dana tamo, rješavali sudoku, a uz to sam i sudjelovala logika. Svaka ti čast. No kaži mi, kako se kod tebe pojavila ta ljubav prema ovoj vrsti igre, ja bih rekla matematičke igre? Pa u prvom razredu naša učiteljica nam je pokazala taj sudoku i meni se to odmah svidjelo. Ona je bila pitala Sinišu Hrgu kao zašto ne postoji kategorija za niže razrede i tako se krenulo to održavati. Prvu godinu nisam bio dobar, to je bilo testna godina, kako da kažem, i onda kasnije sam krenuo biti prvi i drugi tako. No kako bi ti kao jedna mlada osoba potaknula sve druge svoje kolege i prijatelje da se natječu u ovoj vrsti sudoka? Pa mislim, to treba krenuti vježbati lagano i postepeno ići na teže i teže. Nije dobro da se odmah krene na one najteže, treba krenuti lagano pa teže i onda ako se svidi toj osobi nek se prijavi, zašto ne? Vidit će da li joj se sviđa, ako joj se sviđa može i do godine, ako ne može prestati. Jesi li ti spreman pomoći onima koji se žele natjecati? Pa jesam spreman sa pomoći, pomažem nekima u školi kad im treba, tako to. Ne baš nužno sudoku, ali da.